Rješavamo 11. zadatak, ljeto 2020. Kaže, za koju je od navedenih vrijednosti varijable x vrijednost funkcije f od x je minus 2x najmanja? Vodeći koeficijent nam je minus 2, znači graf ove funkcije pada. Pa, x koje je najviše desno, ili koje je najveći, će imati ovoga najmanju vrijednost, jel? Znači, vidimo ovaj negativan, negativan broj, znači on je više lijevo. Znači, najveći pozitivan broj je ovaj tu, 11 trećina. Znači, ja bih odmah rekao, moje konačno rješenje je D. I dobio bi bod. A vi ga možete izračunati uvrštenje. Znači, f od 11 trećina je minus 2 puta 11 trećina plus 1, jel? I uzmite kalkulator ili ga pješke izračunajte. Ja ću uzeti kalkulator. Jer sam ljen kao i vi, jel? Šala. Ali ovoga, znači pišemo minus 2 puta 11 kroz 3. Naravno nisam upalio kalkulator. Idemo sad. Minus 2 puta 11 kroz 3 i plus 1. I kalkulator kaže da je to minus 19 trećina. Znači, za 11 trećina, to bi bilo negdje 1, 2, 3, to ne ide, no. A recimo da je tu 11 trećina. On je bio manji. Ovo je skica. Ok, sad vi probajte za bilo koji. Možete probati za ovaj tu. Za ovu vrijednost, ne, za f od 5 četrnaestina, jel? Je minus 2 puta 5 kroz 14 plus 1, jel? Pa će se ovo kratiti, to opet kalkulatorom, jel? Nemate uopće. Nemate mi griješiti na tome. Puta 5 kroz 14. Ipak mi idemo na nižu razinu, jel? Znači, to je 2/7. 2/7, ali kakvih? U plusu. Jel? A on nas pita najmanju vrijednost. Dakle, naš konačni odgovor je D. To je to od mene za vas.